Ištva na balova a dobro znaju oni koji su pratili jazz festival još onomad na danima jazza u Novom Sadu i ovde u Kanjiži na improvizativnoj jazz muzikici. Bio je član i Sabadoševog velikog orkestra i Dreš kvarteta, jedan od vrsnih poznatih bubnjara u Evropi, može se reći među najboljima je sad prvi put čujemo ovdje svoj sastav, jedan kvartet, saksofon, klavir, kontrabas i bubnjevi, znači klasičan jazz sastav ovdje u Art Café u subotu uveče od 9 časova. Ulaz je besplatan, rezervacija poželjna, a uz jednu dobru kafu ili piće uživajte u dobrom u subotu uveče od 9 časova.